Saygıdeğer Bosna Hersekli kardeşlerim, hanımefendiler ve efendiler. Poštovana bosansko-hercegovačka braćo, dame i gospodo, najiskrenije vas pozdravljam i upućujem svoje duboko poštovanje. Danas obilježavamo 20. godišnicu Srebreničkog genocida, događaja koji je najsramnija tačka u modernoj historiji čovječanstva. Zbog vijesti koje su prije 20 godina stizale u Tursku i cijeli svijet, doživjeli smo bol koju je nemoguće opisati. Budite sigurni da smo i mi zajedno sa vama proživljavali iste patnje kroz koje ste prolazili i taj bol u našim srcima je bio pomiješan sa očajanjem i bespomoćnošću bivanja daleko od vas. Blisko sam upoznat sa tim koliko se u tim danima Turska mobilizirala u želji da vam umanji bol, pa makar i za jednu trunku, da vam previje rane, da ispuni svoju ljudsku i moralnu dužnost. Danas smo dužni da ne zaboravljajući prošlost i uzimajući pouku iz historije, gradimo svijet ispunjen mirom u kojem se neće moći desiti slične tragedije. Naravno da je neke tragove nemoguće izbrisati, za neke patnje ne postoji nadoknada. Izgubljeni mladići se ne mogu vratiti. Međutim, mi trebamo oživljavati nadu i gledati u budućnost sa shvatanjem koje veliča solidarnost, potpomaganje i zajednički život. Po pitanju zacjeljivanja rana u Bosni i Hercegovini u proteklih 20 godina i izvođenju odgovornih za genocid pred lice pravde, vidim značajan napredak. Od srca se zahvaljujem svim političarima, predstavnicima nevladinih organizacija, čelnicima, žrtvama i njihovim porodicama koji su zauzeli učešće u ovom procesu. Želja mi je da se boli tragedija koji su se dogodili ovdje ne dogode više nigdje, nikada i nikome. Želja nam je da se okonča i drama djece u Siriji, Iraku, Jemenu, Palestini, Egiptu, Afganistanu, Somaliji i Africi. Mi zamišljamo svijet u kojem se djeca ne ubijaju, u kojem djeca puštaju zmajeve na plaži, u kojem djeca spokojno spavaju u majčinom krilu. Zasigurno je da velika odgovornost po ovom pitanju pripada Vijeću sigurnosti UN-a, zemljama članicama i regionalnim i međunarodnim silama. Turska je uvijek ulagala velike napore da se na Balkanu, počev od Bosne i Hercegovine, uspostavi atmosfera stabilnosti i sigurnosti. Inšallah, i dalje ćemo činiti sve što je u našoj moći. Ovim bih ujedno završio svoju poruku, pritom poželivši svim šehidima da im se dragi Allah smiluje i podari lijepi dženet, a njihovim porodicama i svom bosansko-hercegovačkom narodu želim uputiti saučešće. Svima koji su se na komemorativnoj svečanosti okupili da podijele ovaj bol, od srca se zahvaljuje. Vjerujem u svjetliju i bolju budućnost i upućujem vam selame i pozdrave. Selamlarımı ve saygılarımı sunuyorum.